Obična vožnja. U užurbanom gradu ulicama je vozio običan tramvaj. Djeca i odrasli bi u tramvaju uskočili u školu, na posao i na razna odredišta. Nitko nije slutio da ovaj tramvaj krije magičnu tajnu. Tajanstvena ulaznica. Jednog dana, mlada djevojka Lili pronašla je staru, pohabanu kartu na zemlji. U njoj je zaiskrila znatiželja i odlučila se provozati tramvajem, koristeći zaboravljenu kartu kao kartu. Začarani dirigent. Dok je Lili ulazila u tramvaj, primijetila je konduktera sa svjetlucavim očima i vragolastim osmijehom. Nije znala da je posjedovao magične moći. Kondukter joj je namignuo, prepoznavši posebnu kartu koju je držala u ruci. Čarobna preobrazba. Kad je tramvaj počeo voziti, Lili je osjetila nalet energije. Na svoje čuđenje, shvatila je da se tramvaj transformirao u veličanstveno, leteće vozilo. Vinuo se iznad grada, noseći Lili i ostale putnike kroz svijet čarolije. Lili je u džepu otkrila kartu koja ju je vodila kroz različita čarobna carstva. Karta je vodila tramvaj do šuma prepunih životinja koje govore, čudljivih vrtova, pa čak i do skrivenog otoka na kojem žive prijateljske sirene i razigrani dupini. Čarobni tramvaj imao je sposobnost putovanja kroz vrijeme. Lili i njezini prijatelji krenuli su u uzbudljive pustolovine, posjećujući drevne civilizacije, svjedočeći povijesnim događajima i učeći vrijedne lekcije od mudrih ljudi iz prošlosti. Tramvaj koji mijenja oblik. Čarobni tramvaj mogao je promijeniti svoj izgled kako bi odgovarao okolini kroz koju je putovao. Transformirao se u podmornicu za istraživanje dubina oceana i balon na vrući zrak za lebdjenje među oblacima. Mogućnosti su bile beskrajne. Moć prijateljstva. Tijekom svojih putovanja, Lili i njezini suputnici uspostavili su snažnu vezu. Podržavali su jedni druge, dijelili smijeh i radost, oslanjajući se na timski rad u prevladavanju prepreka. Zajedno su otkrili pravu moć prijateljstva i magiju koju ono nosi. Konačno odredište. Nakon bezbrojnih avantura, čarobni tramvaj doveo je Lili i njezine prijatelje u mističnu zemlju u kojoj su se snovi ostvarili. Ovdje su naišli na mudrog mudraca koji im je objasnio da je čarobni tramvaj dar koji treba potaknuti maštu, dobrotu i osjećaj čuda. Iako je čarobnoj vožnji tramvajem došao kraj, sjećanja i lekcije koje je naučila zauvijek su ostale u sjećanju. Od tog dana nadalje, prigrlila je čaroliju u vlastitom srcu i podijelila duh avanture i mašte sa svima koje je srela. I tako je čarobni tramvaj nastavio voziti putnike na nesvakidašnja putovanja, podsjećajući ih da je svijet pun čuda i da se čarolija nalazi i na najobičnijim mjestima. Kraj.